kada na pladnjevima sa božićnim kolačima i keksima ili u bilo kakvim svatovima bacite pogled na more tih finih, šarenih, sitnih kolača i keksa, sigurno ćete uočiti i one fine, male, okrugle, slatke salamice. Često one budu i sa žele bombonima, sa orasima, sa lješnjacima, sa svim i svačim. A ja ću vam danas pokazati kako ja radim svoju božićnu slatku salamu sa čokoladom, sa orasima, sa suhim voćem. U ovom ćemo receptu prvo zagrijati mlijeko sa šećerom, dodat ćemo sve preostale sastojke i onda sa tom finom čokoladnom kremom preliti sve one suhe sastojke, dobiti premaz za našu salamu, lijepo ćemo premazati oblatne, narolati i taj tren dobiti jako, jako finu slasticu. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati, po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi na našu slatku salamu. Sve što mi treba za ovaj recept već je ovdje ispred mene. Ovo u stvari uopće nije komplicirani recept, samo što ćete imati malo pripreme unaprijed. Znači, popis svih sastojaka ja ću vam svakako napisati dolje u opisu videa, a tamo ćete imati i link na pisani recept na mojoj stranici, pa ćete si to onda lijepo i na miru moći sve i pročitati. Uglavnom, imat ćete dosta pripreme. Treba nasickati i orahe, pa suho voće, ako je malo krupnije, i treba izdrobiti petit kekse. Kekse možete rezati nožem na nekakvom pladnju, na sitne komade, a ovo što ću vam jasno pokazati je jednostavniji način. Ubacimo ih lijepo u jednu vrećicu. Stavila sam dolje krpu da ne radim preveliku buku. I sada samo batom za meso lagano istučemo ove kekse. I tako će se usitniti na baš onu pravu veličinu. Sada kada smo pripremili i kekse za onu dalju fazu, moramo si pripremiti oblatne. Znači, trebaju nam dvije kuhinske krpe koje prije toga morate smočiti i dobro onako žmiknuti, ocijediti rukama. Treba nam ukupno dvije oblatne, radit ćemo dvije roladice, znači dvije salame. I sada položimo oblatnu na ovu mokru krpu i lijepo je ovako zamotamo. Stavimo i drugu mokru krpu preko ove i zamotamo i drugu. Znači, zamotamo ih u mokre krpe kako bi nam oblatne taman fino omekšale da se mogu lijepo zamotati skupa sa nadjevom. Ako nemate dovoljno veliku krpu, slobodno uzmete još jednu. Znači, bitno je samo da su zamotane i vlažne sa svih strana. Ja ću si staviti još jednu, hoću biti sigurna da će mi biti, pa idem smočiti još jednu krpu. Takac. Evo ga, oblatne ćemo sada ovako pokrivene sa mokrim krpama ostaviti da se fino omekšaju, a mi idemo napraviti nadjev. Za nadjev treba nam jedna posuda u kojoj ćemo skuhati mlijeko, znači stavimo mlijekeca da se grije i odmah sa mlijekom dodamo i šećer i vanilin šećer i pustimo prvo da se dobro zagrije, može i provriti, bitno je samo da bude što toplije. I čim se mlijeko sa šećerom zagrije, dodamo maslac ili margarin, možete jedno i drugo, i čokoladu natrganu na manje komadiće. I sada samo uz ovako lagano miješanje pustimo da se to sve skupa otopi i da postane onako fina jednolična čokoladna krema. I sada kada se to sve ovako lijepo spoji i otopi, naš preljev je gotov. Možemo krenuti dalje s receptom. Preljev nam je znači spreman. Sada idemo pomiješati sve ovo što smo prethodno pripremili. Uzmite si jednu veću posudu u kojoj će sve to stati. Jer na kraju kada se sve spoji, stvarno na kraju ima dosta ovih suhih stvarčica. Dodamo kekse i sad ih malo pogledajte ako vam je negdje slučajno ostao neki onako malo veći keksić. Slobodno ga samo rukom ovako izlomite. Ne smiju biti prevelik, ovo je sad možda evo, malo preveliki komad pa ga samo prepolovite na pola. A opet moraju biti keksi u komadićima, nije dobro da budu potpuno samljeveni jer to onda više neće biti takva salama. Sada dodamo suhe smokve nasjeckane, ja sam dodala ovaj put i malo datulja nasjeckanih. Imamo suhe brusnice, umjesto brusnica možete dodati slobodno i grožđice ako želite.
Imamo orahe, isto tako sitno nasjeckani, ne potpuno samljeveni, nego meni je ljepše u salami kada se vide i ti mali komadići. Sada sve zajedno, prvo ovako suho, pomiješamo. I sada samo preko svega izlijemo ovaj vrući preljev od čokolade, maslaca i šećera. Sve dobro, dobro izmiješamo. Ako volite aromu ruma, sada je trenutak da ga dodate, znači slobodno, onako. 2-3 žlice ruma slobodno. U ovu slatku salamu jako lijepo paše i višnjevac. Onako, baš da neki poseban šmek, tako da evo, to su sve ideje što možete, a naravno i ne morate. Znači, izmiješamo. Što bolje ovo izmiješate, to će vam sastojci koje smo stavili unutra biti onako bolje raspoređeni preko cijele te naše salame, tako da dajte si malo truda oko ovog. Da vidimo u kakvom su stanju naše oblatne koje smo namočili. Evo ga, taman su. Prvo ćemo onu donju, jer ona donja je još malo više oblažnila. Znači, ovu ćemo ostaviti pokrivenu tako dugo dok i ne budemo trebali. Da vidimo ovo. Da, fino. I sada sa ovim nadjevom koji smo dobro izmiješali, jednostavno premažemo ovu oblatnu. Morate ovo raditi odmah dok je smjesa još uvijek ovako topla, zato što će se ovako puno lakše razmazati. Oblatno premazujte sa ove strane na kojoj ima ova veća udubljenja i rupice, jer će tako nadjev ući u baš svaku poru i u svaku rupicu. I sada samo ravnomjerno razmažemo. Ovo dok razmazujete, znači morate dobro ovako pritiskati sa žlicom kako bi vam nadjev ušao u ove porice unutra i u ova udubljenja. I čim smo oblatno premazali, vrijeme je da zamotamo našu salamicu. Znači krenite sa ove jedne duže strane, lagano prstima stisnuti uz rub, ovako. I sada samo brzim pokretima početi zamotavati. Kako zamotavate, tako polako tiskajte sa prstima. Moramo ovo napraviti kako bi nam salama bila dobro stisnuta. Jer ako ovo ne napravite dobro, znači ovako je dobro istiskati, ostati će mi hurići zraka onako i onda se neće lijepo rezati. Mislim, bit će ona okej i dobrog okusa, ali niti to neće lijepo dekorativno izgledati, ali puno teže će se rezati, a možda čak i razdvajati. I to je to. Ovako oblikovanu salamicu, dobro smo je istiskali. Spoj neka vam uvijek bude ovako sa donje strane, znači sad bude stajala, tako ćete fino zalijepiti i oblatna se, odnosno salama, neće odmotavati. Prebacimo ovako formiranu salamu na hladaj na kojem će stajati i hladiti se. Na isti ovakav način sada napravimo sve sa preostalom oblatnom. Imamo tamo dovoljno nadjeva za još jednu. Slatke salame, koliko god da su u stvari jednostavne i uopće nije kompliciran recept, postoje neke određene stvarčice oko kojih bi trebalo pripaziti, ali može to uvijek onako poći pomalo u krivom smjeru. Naprimjer, kad radite slatku salamu, ako napravite premekani, pretekući ovaj nadjev, puno ćete lakše u tom slučaju njega premazati, ako je on onako više gladak i skroz tekući. Ali u tom slučaju, čak i ako uspijete zamotati salamu, oblatnac će jako omekaniti i postati onako žilava. I to onda neće biti fino za jesti. A opet, ako ga napravite pretvrdim, nećete ga moći dovoljno lijepo ovako razmuljati i ugurati u sve rupice. Tako da, evo, stvarno treba biti oprezan oko tih omjera što sve stavljamo. I evo ga, kad napravimo sve sa ovom drugom oblatnom, mi smo u stvari sa receptom gotovi. To je to, imamo dvije velike salame. Ono što sada moramo jeste ovako formirane salamice ostaviti da se potpuno ohlade. Znači, ili ih stavite na hladni balkon ili u hladnjak da se što prije stisnu. I kada se stisnu, to je to. Režemo ih na onako male, male rovanice, otprilike centimetar debele. Možete i malo tanji, kako hoćete u stvari.
Možete ih naravno narezati sve, pa ih onda držati u kutijama sa poklopcima, jer mogu doista dugo stajati. Neće se isušiti ako budu poklopljene, pa ih možete napraviti puno, puno prije božićnih blagdana, jer pred sami Božić sigurno ćete imati hrpu posla, možda i sa nekakvim kremastim kolačima i sa još puno drugih nekakvih stvarčica. Tako da olakšajte si život. Napravite nekoliko ovakvih kolača, keksića koji mogu malo duže stajati i onda ste mirni sa svim ostalim. Ljudi dragi, vidjeli ste sada je ovo nešto prilično jednostavno i jako brzo je gotovo. Meni je ovo inače jedan od omiljenih božićnih kolačića, baš zbog te jednostavnosti pripreme. Sve se fino pomiša, zarola, i taj tren mi u stvari imamo jako, jako fino, slatko na listi božićnih kolača. Napravite ovakvu salamicu što prije. Pišite mi u komentarima ako ste već radili, u čemu se ova moja razlikuje od vaše. Pa ćemo možda razmijeniti neka iskustva, pa sljedeće godine za Božić napraviti nekakvu totalno ludu kombinaciju. Pišite u komentare i ljudi dragi, budite uz reci peci neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!